Jeste li znali za ovu igru? Ili pak ovu? Engleske školice. Sve su to zaboravljene stare igre koje nam rado otključavaju uspomene na vrijeme provedeno na ulici i omiljeno društvo. Doba kada nam je bilo tlaka skočiti kući dok je mama zvala na ručak i kad smo uvijek smišljali nešto novo samo da ne moramo doma. Ove retro igre danas su opet oživjele. Pa meni se najviše svidjelo igrat karete. Čula sam prije za laštik, ali za ostalo ne. Svidio mi se najviše pikulanje, začuo sam za pikulanje, za laštik i za školicu. Ko te naučio pikulanju? Pa pikulanju nisam znao kako se igra, sam samo znao da postoji, a za ove ostale igre sam čuo na internetu. Najviše mi se svidio laštik, iako ga još sad nisam igrala. Na terasi igram školicu često. Karet. Zašto? Zato što svaki put prije nego što krenemo, mislim da ću pas i onda na kraju bude super. Jeste li čula za neke od ovih igara prije? Igraš li ih u ulici možda? Ne igram ih, ali sam čula za laštik. Što se tebi od ovih igara najviše svidjelo? Kareti. Kareti. Zato što bili su zabavni i prezabavni kad se zabiješ. Svakako najluđa avantura u djetinjstvu bile su one s karetom. Cilj je bio pronaći najveću nizbrdicu i juriš. Zvuči primamljivo, da znamo, zato vam i donosimo kako napraviti karet. Za jedan karet treba jedna daska, tri baline, za volan jedna, dvije i jedna osovina dobra da se ne... Sve to ne slomi i par vida. A možete ga napraviti za jedno dan, dva. Hula hop također je bio neizostavna igra svakog djetinjstva. Hula hop nije teško vrtiti, samo ga stavite na strup i počnete ga vrtiti. A i crna marica 1, 2, 3 također je obilježila mnoga djetinjstva. Crna marica 1, 2, 3! Kako sve ove igre ne bi pale u zaborav, Etnografski muzej odlučio je cijeli tjedan organizirati retro-rekreacijski zabavni program. Željeli smo znači da vratimo ponovo u život ove igre koje su skoro zaboravljene, poput zoge, laštika, igranja na franje, igranja domina, škatule, batule, crne marice i nadamo se da ćemo ovo na akcijon uspjeti ponovo vratiti te igre u život djece. Jako su znači zadovoljni. Kad dođu tu, znači ovo nam traje negdje oko sat, sat i po, znači nitko se ne prestane igrati. To su nam potvrdili i osnovnoškolci.